U ovotjednom izdanju emisije Vukovarska kronika donosimo. U Vukovarskom poduzetničkom inkubatoru BIC otvorena prva punionica meda prema HACCP standardima. Riječ je o jedinoj ovakvoj punionici na području Vukovarsko-srijemske županije koja će otkupljivati med od pčelara, testirati ga, puniti i plasirati na tržište u suradnji s HAPIH-om. U Franjevačkom samostanu i muzeju Vukovar postavljen prvi hrvatski mobilni vodič Q-Tour virtualni vodič. Riječ je o aplikaciji koja u muzejima, galerijama ili na turističkim rutama funkcionira kao pametan i interaktivni osobni vodič. U prvih 9 mjeseci u Hrvatskoj je prijavljeno 30 slučajeva međuvršnjačkog nasilja, dok ih je prošle godine u istom razdoblju bilo čak 100 više. Dobri rezultati dijelom rezultat preventivnih akcija kakva je provedena i u Vukovaru, zajedno protiv govora mržnje. U Vukovaru obilježen Dječji tjedan, a povodom Međunarodnog dana djeteta održan program pod motom Ljubav djeci prije svega, i to sa svrhom usmjeravanja pozornosti odraslih na potrebe i prava djeteta, položaj u zajednici u kojoj živi, raste i razvija se. Ovom investicijom vrijednom približno 25.000 eura vlastitih sredstava ova tvrtka osigurat će kvalitetniji i bolji plasman meda iz vlastite proizvodnje, ali i onog otkupljenog od pčelara s područja Vukovarsko-srijemske županije. U Vukovaru djeluju dvije udruge pčelara, a na području županije njih još 7. 90% naših pčelara su hobisti. Jako malo imamo pčelara koji su profesionalci. Jedan od razloga je upravo i taj što nismo imali do sada instituciju za trženje meda. Otvaranjem ove punionice ovdje mi dolazimo u situaciju da će pčelari moći povećati broj košnica, da će moći doći potpisati ugovor sa API Greenom o isporuci meda. Ono što moram naglasiti da smo sa tvrtkom API Green potpisali, znači džentlmenski sporazum da nema dumping cijena, znači cijene meda neće biti ispod 25 kuna. Jer upravo otkup do sad je bio jedan od najvećih problema pčelara. U proteklim godinama problem je bio što su razno razni prekupci i nakupci davali dumping cijene, čak su pojedincima ostali dužni i nisu im nikad platili za svoj med. To je jako razljutilo sve pčelare i one su došli u situaciju da smanje količinu pčela na onu razinu koliko može utržiti meda na kućnoj pragu. Naime, ovo je prva i trenutno jedina punionica po HACCP standardima, što otvara vrata za potpuno drugačiji način poslovanja. Mi koji imamo OPG imamo znači registrirane punionice primarne proizvodnje. Ovo je prva punionica po HACCP-u u našoj županiji. Što to znači? To znači da med koji izlazi odavde može ići u prodaju u inozemstvo, znači može ići u institucije, može ići u sve hotele na moru, što je nama iznimno bitno, jer veliki je bio interes za našim medom, a mi jednostavno nismo imali ovakvu punionicu do sada, ne samo u Vukovaru, nego uopće u našoj županiji. API Green otkupljivaće med isključivo registriranih pčelara. Što je cilj? U biti podignuti kvalitetu proizvoda i okupiti pčelare na području grada Vukovara i šire u županiji, da bismo mi otkupljivali njihov med, kontrolirali ga i plasirali kao takvog na tržište. Podržavamo nacionalnu teglicu i sustav od košnice do stola, ili kako se ono kaže, s polja do stola, i na taj način ćemo, nadam se, funkcionirati i krenuti u neki ozbiljni posao. Za kvalitetu meda jamčit će svojim imenom i etiketom pod kojima će med plasirati na tržište. Ozbiljne namjere, ali i potrebu vukovarskih pčelara za ovakvom investicijom prepoznao je i grad Vukovar. Ovo je snažan korak prema naprijed i grad Vukovar će u sljedećoj perspektivi razmišljati o dodatnim gospodarskim poticajima za razvoj medarstva u gradu Vukovaru, s obzirom da smo sve nužne preduvjete kako bi medarstvo u gradu Vukovaru išlo na jednu razinu više stvorili, tako da ćemo pratiti razvoj situacije i poticati naše medare. Recimo na kraju kako je punionica otvorena u sklopu trećih dana meda koji se ovoga vikenda održavaju u Vukovaru. Tom prigodom uručene su i diplome polaznicima tečaja apiterapije, prvog takvog provedenog u Vukovaru. Tek jedan dodir na zaslon mobilnog telefona je dovoljan da uđete u bogatu riznicu tajni Franjevačkog samostana i muzeja u Vukovaru. Prva je ovo ustanova u kojoj je postavljen Q-Tour, prvi hrvatski virtualni mobilni vodič. Q-Tour virtualni vodič je aplikacija razvijena za Android i iOS sustave i ona koristi tehnologiju beacona, odnosno Bluetooth low energy signala,
koji su raspoređeni unutar muzeja, odnosno kompleksa cijelog samostana, i ona komunicira s njima cijelo vrijeme i na taj način zapravo može točno odrediti položaj korisnika, to jest posjetitelju točno kad se približi određenom predmetu ili kada uđe u određeni prostor, možemo reći da se o tom prostoru mu pružiti više informacija multimedijalnih, zapravo kao da je s njim živi vodič. Ovakva vrsta pametnog virtualnog vodiča novost je u Hrvatskoj i među prvima je implementiran upravo u postav Vukovarskog Franjevačkog muzeja. Posjetitelja odmah na ulazu u muzeja dočeka QR kod kojeg skenirajući instalira aplikaciju. Znači QR kod ga vodi na trgovinu s aplikacijom gdje je instalira. Aplikacija je jako mala i besplatna, što je jako važno. To je bila intencija zapravo autora aplikacije. U drugoj cjelini samostanske riznice možete vidjeti izuzetno vrijednu zbirku liturgijskog ruha koja je pretrpjela najveće gubitke u ratu 1000. Inicijativa da se posjetiteljima pruži još slikovitiji prikaz iznimno bogate kulturne građe stigla je upravo od djelatnika muzeja, koji su zapravo htjeli pružiti posjetiteljima nešto više. Nešto više od onoga što piše uvijek samo na vitrini, a to je nekakav kratak podatak, nekakva datacija, a moderne tehnologije informacijske danas nam omogućuju da pružimo puno više i da kažemo posjetitelju puno više, da mu otkrijemo ono što je skriveno. A to je recimo kontekst u kojem je predmet pronađen. Recimo kod arheologije možemo se prikazati samo arheološko nalazište, možemo se prikazati predmet kako je izgledao prije restauracije, za vrijeme restauracije. Znači posjetitelj dobiva sada mnoštvo informacija, puno više nego što je to bilo do sada kada si samo gledao predmete iza stakla, vitrina i sa nekakvom kratkom legendom. Franjevački muzej Vukovar provedbom javnog programa o kulturi, izrada edukativne mobilne aplikacije i interaktivnih online sadržaja virtualni vodič kroz izložbu svrstao se u sam vrh suvremenih svjetskih muzeja, koji u komuniciranju s posjetiteljima i prezentaciji koriste napredne informacijske tehnologije. Naš Franjevački muzej je otvoren prije 2 godine. Od samih početaka kako smo otvorili smo gledali da nekako budemo u trendu i sa modernom tehnologijom koja nam se danas pruža. Pratili smo naravno i druge muzeje, a i drugi su se nama nekako javljali. Vjerojatno su i sami primijetili da je Sakralni muzej muzej koji se možda i ne vidi svugdje i nema ih puno, vrlo ih je rijetko, i zbog toga smo evo prihvatili i ponude i one mogućnosti koje nam se danas nude. Mi smo danas u prezentaciji virtualnog vodiča koji je zaista jedinstven po svome volumenu, jer se virtualni vodič ovdje u našem samostalnom muzeju prostire na 3500 kvadratnih metara, počevši od samostanskog dvorišta, od samoga pristupa, popisa vukovarskih žrtava, zatim tu su naši veliki samostanski hodnici, tu su i druge naše prostore gdje se krije samostansko blago u 2 samostanska krila, tu je i potkrovlje, tu su i 2 prostorije koje su jako znamenite, kao što je Franjevačka kripta i vinoteka. Zatim je tu i naš zvonik s kojega se izvrsno može vidjeti cijeli grad, tako da je zaista vodič u pravom smislu dobar vodič, i ako nema onoga pravoga vodiča može imati pametni telefon u svojoj ruci, po mogućnosti je dobro da ima i slušalicu i na taj način se uključi u aplikaciju koja se zove Q Tour, vrlo jednostavno se samo klikne istraži i onda se nudi mogućnost razgledavanja i slušanja na hrvatskom i na engleskom jeziku, gdje god se čovjek kreće, gdje god učini korak, u koji god prostor uđe, tu se nalaze određeni predmeti o kojima sama aplikacija onda govori, tako da se može s mirom promatrati predmete u stvarnosti uživo, a riječi se upućuju, riječi se slušaju i na taj način se otkriva to veliko blago koje je, tako da se može mirno hodati. Mi smo
ono koji puta kad pratimo naše grupe ostanemo i po sat i po vremena u jednom mirnom hodu i to je zaista dobro vrijeme za one koji baš vole povijest umjetnosti, koje vole evo, sakralnu umjetnost, onda mogu puno mogu saznati o oltarnim slikama koje su u našoj galeriji, o kaležima, monstrancama, relikvijarima, o misnome ruhu, o bogatim prvotiscima, knjigama, inkunabolama, rijetkim knjigama, evo sve je to na neki način na dostup, ali sa puno informacija koje nudi upravo ova aplikacija. Kyo Tour je omogućio da Franjevački muzej Vukovar postane dio velike obitelji muzeja i galerija u Hrvatskoj, no i da se ostvari jedan veliki zajednički cilj koji Ministarstvo kulture nastoji omogućiti vidljivost kulture čak i u vrijeme pandemije. Grad Vukovar je već evo nekoliko godina u pripremama zajedničkog prezentiranja cjelokupne kulturne baštine našega grada, a primjerice najvažnije nam je predstaviti naše muzejske sadržaje u jednom jedinstvenom projektu. Muzej Vučedolske kulture i Gradski muzej već 5 godina imaju jedan zajednički projekt u kojima posjetiteljima nude jednu stariju aplikaciju šetnje kroz muzej i zajedničku kartu koja na neki način ipak i upozorava, a i obvezuje posjetitelje da posjete oba muzeja. No u sadašnje vrijeme mi smo stvarno u prilici biti pratitelji onih tendencija koje radi Ministarstvo kulture, koje je ujedno i zapravo najveći financijer i izgradnje muzeja Vučedolske kulture, isto tako Gradskog muzeja Vukovar i Franjevačkog samostana, a uključio se i u dodatnu pomoć za realizaciju ove aplikacije. Naime, smjernice su digitalizacija muzejske građe, virtualne šetnje i mi smo se u to svi vrlo intenzivno uključili, ne samo kroz ove aplikacije koje nas vode kroz muzej, nego isto tako i predstavljanje naših izložbenih projekata koje smo započeli tijekom ovoga vremena korone i zapravo zaustavljanja vidljivog rada muzeja u smislu njegovih živih posjetitelja. Upravo na taj način je i Gradski muzej Vukovar i Franjevački muzej kao i Muzej Vučedolske kulture postao dijelom zajednice svih muzeja u Hrvatskoj, međusobno pratimo naše programe i mi smo sada jedna jedinstvena destinacija, rekla bih Hrvatska, u kojoj je uključeno gotovo 220 muzeja i galerija u Hrvatskoj. Kyo Tour trenutno radi na čak 5 jezika i do sada se sav sadržaj Franjevačkog muzeja nudio i na hrvatskom i na engleskom jeziku. Dio je ovo cjelokupne turističke ponude u Vukovaru. Turistička zajednica grada Vukovara već je bila i partner u samoj izgradnji ovoga i opremanju ovoga samostana. U dijelu projekta integracije samog Franjevačkog samostana, odnosno Franjevačkog muzeja u turističku ponudu grada Vukovara. Ono što danas sa ovog stajališta možemo reći da je ta ponuda zaista integrirana u samu ponudu, s obzirom kako smo od župnika čuli da prije pandemijske godine ovaj muzej je posjećivalo oko 35.000 posjetitelja. Drago nam je evo vidjeti da se ovdje u ovim prostorima prate trendovi, znači koriste se moderne suvremene tehnologije, da se može odgovoriti na potražnju, na vrlo zahtjevnu potražnju novih modernih turista koja je trenutno prisutna na turističkom tržištu. Drago nam je evo da ćemo mi kao turistička zajednica ovaj projekt uvrstiti u naš projekt koji je trenutno u tijeku, a to je panoramska šetnja, virtualna panoramska šetnja Vukovarom, gdje ćemo evo putem nekakvih poveznica, linkova, tehničkih rješenja kroz sami panoramski razgled grada uvrstiti onda i ovaj obilazak, virtualni obilazak Franjevačkog muzeja i sve ostale virtualne obilaske koje su nam dostupni trenutno od Gradskog muzeja, od Muzeja Vučedolske kulture preko memorijalnih lokacija, tako da će evo svi potencijalni budući posjetitelji, turisti grada moći već istražiti destinaciju malo unaprijed i bolje se onda evo pripremiti kada nas evo posjete. Osim toga, evo vjerujem da i sama taj mobilni vodič koji je ovdje u ponudi znatno je podigao ponudu ne samo evo Franjevačkog muzeja nego ukupnu ponudu grada Vukovara.
Unutar istog programa se nudi interaktivna virtualna šetnja od 360 stupnjeva sa audiovodstvom na hrvatskom jeziku. Ova virtualna šetnja predstavlja trenutno najveći virtualni obilazak samostanskog kompleksa s muzejom u Hrvatskoj. Posjetiteljima omogućuje obilazak muzeja na dvije etaže, kriptu, zvonik s Vidikovcem, vinski podrum, pa čak i vanjski prostor sa šetnicom i pogledom na Dunav. Međuvršnjačko nasilje u Hrvatskoj prije par godina bilo je glavna tema Crne kronike, no danas je situacija znatno bolja. Dijelom je ovo zasluga niza preventivnih akcija koje policija provodi na terenu. Cilj prevencije je sustavan rad i samo sustavnim radom možemo doći do određenih rezultata. Kažu da je potreban i protek 5 godina da vidimo konkretne rezultate. Ja danas neću govoriti konkretno o pojedinačnim brojkama, statističkim, međutim mogu reći da i na nacionalnoj, ali i na lokalnoj razini je smanjen broj vršnjačkog nasilja. Primjerice, evo reću, u 2021. godini u prvih 9 mjeseci mi imamo 30 počinitelja od strane vršnjačkog nasilja, dok je prošle godine za isto razdoblje bilo 135. Jednako tako vrijedi i za nerede na prilikom sportskih natjecanja, zaista je smanjen broj. Tu je naravno, možemo reći, osim što je prevencija zaista sustavno radila i djelovala i pokazala da ima smisla, naravno da je smanjen broj zbog utjecaja, nažalost, i pandemije uzrokovane COVID-19. Međutim, zaista možemo reći da je i angažman policijskih snaga smanjen i da je broj prekršitelja, kad je riječ o zakonu o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima, znatno manji. Tijekom prošle godine na području policijske postaje Vukovar evidentirano je 18 događaja s elementima međuvršnjačkog nasilja i diskriminacije, dok ove godine bilježimo do danas 2 takva slučaja. Znači, evidentan je trend i pad takvih događanja. Svim mjerama i radnjama koje poduzimamo želimo pokazati naš jasan stav o neprihvatljivosti svih oblika diskriminacije i govora mržnje i pozivamo sve da se jasno i glasno suprotstave i osude govoru mržnje i nepodnošljivosti. Tehnička škola Nikole Tesla u Vukovaru često se u medijima našla zbog pogrešne percepcije samog problema nasilja među mladima, po čemu ni na koji način ne odskaču od bilo koje druge škole u Hrvatskoj. U pitanju su, nažalost, naši učenici koji su učestvovali u tim događajima. To nije u nekom velikom broju u odnosu na ono što se dešava u cijeloj Hrvatskoj. I mislim da evo ovdje se možda malo drugačije tenzije, pa onda bez obzira da li se desi neka situacija između učenika različite nacionalnosti, se to podigne na neki viši nivo. Za mene, neću reći da je to normalno, ali kažem u odnosu na neka druga područja unutar Hrvatske gdje se dešavaju puno lošije stvari, ovdje je to u nekim granicama, ajmo reći, normale. Jer u biti velika energija ljudi koji imaju, odnosno mladića koji imaju od 15 do 18 godina, i da je to možda usredotočeno na neke druge stvari, ne bi do ovoga ni dolazilo. Prije svega mislim na aktivnosti koje se mogu dati ponuditi unutar grada Vukovara. I u ovoj školi nasilje je sada znatno manji problem. Ove godine nije bilo ni jedan događaj i nadam se i da neće biti, jer zaista sve ovo vrijeme i sve ove godine od 2010. radimo na uspostavljanju kontakata između učenika i mi osim izvan nastavnih aktivnosti i u nastavnim aktivnostima imamo sahte gdje učenici jedni druge posjećuju, na osnovu toga se upoznaju i zajedno sprovode i određene projekte, a isto i nastavne procese. Tako da u biti ono pitanje koje postoji, da ovdje postoji neka vrsta srpske škole, plan i program je u potpunosti isti za sve učenike, bez obzira da li je to nastava na manjinskom jeziku ili nastava na većinskom jeziku, oni zaista uspostavljaju kontakt i ovo što se sve dešavalo u prošlosti, u zadnje možda godinu i po dana, je u biti mali broj učenika koji su učestvovali u tome. Ako ima 400 učenika koji broji i pohađaju nastavu, a u tome učestvuje 10 učenika, onda je to zaista mali broj. Ali evo, svi smo zajedno tu da radimo na tome da se to uopšte ne bi dešavalo i ne bi došlo do takvih situacija. Tijekom provođenja preventivnog programa Zajedno protiv govora mržnje, učenici su saznali da u prometu najviše stradavaju muški vozači do 34 godine starosti, a sve je ovo bio uvod da i sami postanu što bolji sudionici u prometu.
Nazvali smo radionicu Prometna tolerancija u sklopu jednog projekta Sigurna vozačka dozvola koju policija provodi u suradnji sa partnerima, gdje će kroz kviz i kroz natjecanje oni najbolji dobiti priliku za besplatno polaganje vozačkog ispita. Na radionici Respekt učenici su naučili razliku između grafita kao oblika umjetnosti i huliganizma, a izrađen je mural s citatom Nikole Tesle: "Svi smo mi jedno, ljudi su međusobno povezani nevidljivom silom." Danas sam došao u školu Nikola Tesla. Naime, već duži niz godina bavim se, radim radionice sa djecom pod nazivom Grafiti su umjetnost, a ne vandalizam. Dakle, postoje grafiti i grafiti. Grafiti koji su zasigurno nekakvi oblik vandalizma, ali ajmo raditi razlike, jer postoje i oni grafiti koji to nisu. Kao što sam ranije već spomenuo, ovi krasni murali koje imamo danas u Vukovaru, koje imate danas u Vukovaru. Preventivni program Zajedno protiv govora mržnje za cilj ima promicanje kulture tolerancije, dijaloga i nenasilja i nediskriminacije, te prevenciju svih oblika govora mržnje kao društveno neprihvatljivog oblika ponašanja. Jer nama jedan od glavnih i osnovnih ciljeva upravo prevencija, razvoj tolerancije i razumijevanja. Sportske aktivnosti je jedna utakmica koja je fokusirana na rezultat, a rezultat je, ajmo reći, cilj svak cijelog tima, bez obzira tko se u timu nalazi. I evo, još jednom bih zahvalio i čestitao da smo ispred škole Svjetski dan učitelja, jer mislim da i učitelji imaju ogromnu ulogu u stvaranju jednog boljeg i tolerantnijeg društva. Grad Vukovar snažno stoji iza svih projekata koji potiču kulturu razumijevanja, kulturu tolerancije, kulturu uvažavanja, tako i danas na ovaj dan kroz Vijeće za prevenciju nacionalnu sigurnost grad Vukovar podupire ovaj projekt. Ono što je stav grada Vukovara da samo tolerantno društvo, društvo koje uvažava jedne druge, je zdravi temelj za ukupni i gospodarski i društveni razvoj grada. Grad Vukovar ima i tolerantno i zdravo društvo i uvijek smo stava da ovakve edukacije moraju doći do mladih ljudi, do svih onih naših građana. Zbog čega? Zato što smo jednog stava, a to je da prevencija je puno bolja od represije. U okviru preventivnog programa učenici Srednje tehničke škole Vukovar održali su nogometnu utakmicu pod nazivom Ja sam za fair play, na kojoj je prikazano i djelovanje interventne policije prilikom osiguravanja javnih događanja. Imam pravo biti voljen, imam pravo na mamu i tatu, imam pravo na igru i smijeh. Tek neke su ovo od poruka vukovarskih vrtićaraca koje su sada otputovale u svijet. Da vidimo će odletiti. Bravo! Balone sa popisom dječjih prava vukovarski vrtićarci pustili su na otvorenju Međunarodnog dana djeteta i ove godine održanog pod motom Ljubav djeci prije svega. Bila je ovo jedinstvena prilika da djeca zavladaju središnjim gradskim trgom i svojim mamama, tatama, bakama i djedama pokažu kako pjesmom i plesom prenose važnu poruku. Prošle godine, nažalost, zbog situacije s COVID-om nismo bili u mogućnosti organizirati. Ove godine, evo na ovom našem krasnom trgu, nećemo se grliti i ljubiti, ali svi ćemo zajedno se radovati, slaviti i uživati. Ova godina je Međunarodna godina voća i povrća. Moto Međunarodnog tjedna je ljubav djeci prije svega, a ova godina je znači voća i povrća i djeca će i dalje sa užitkom jesti i brokulu i špinat i sve ostalo. Nama je čast i drago nam je što smo danas konačno u ovako velikom broju i ono samo što bih ja htjela reći u ime Dječjeg vrtića Vukovar 1 i Vukovar 2, odrasli slušajte nas najmlađe, možete puno toga od nas naučiti. U Vukovaru se sva prava djece poštuju, pa su tako vukovarski vrtići često na listi najboljih, a upravo je grad na Dunavu poseban u cijeloj zemlji i po tome što u ovome vrtiću uvijek ima mjesta za sve. Mi kao grad Vukovar ponosni smo na činjenicu da konstantno bilježimo veći porast upisane djece u naše vrtiće. Ono što nas veseli je to da Dječji vrtić Vukovar 1 je prošle godine proglašen najboljim vrtićem u Republici Hrvatskoj. Mi kao grad Vukovar smo ponosni na činjenicu tu što svako dijete koje se pokušalo upisati u dječji vrtić ili jedan ili dva u gradu Vukovaru je upisano. Ovo je prvi dan Međunarodnog tjedna djeteta
i s ovom priredbom želimo potaknuti svijest svih građana na prava djeteta. Grad Vukovar snažno stoji iza svakih prava, govorimo o materijalnim pravima, uvjetima, obrazovanja, školovanja i ponosni smo što smo u samom vrhu po tom pitanju. 68 godina održava se Dječji tjedan, a tijekom svih tih godina djeca su postajala sve svjesnija svojih prava, a dio njih su tijekom godina i osuvremeni. Evo danas je Međunarodni dan djece i poštuju se dječja prava. Što su dječja prava? Koja su to prava? Prava su da mogu obušta ko žele. Jel tebi tvoji roditelji poštuju to tvoje pravo? Da. Što su dječja prava? Koja ti znaš dječja prava? Da se mogu igrati šta žele. A čeg se ti voliš igrati? Volim crtati i bojati. Pa da možemo crtati. I koja još prava? Pa da možemo bojati. Ići s mamom, tatom u trgovinu, u grad. Jesu ta sva tvoja prava ispoštovana? Da.